Anđela Đuričić juče je sa Zvezdanom Slavnićem sletela u Crnu Goru, a ona je sada objavila delić atmosfere iz porodičnog doma. Na na Instagramu Anđela je objavila story na kom je pokazala kako izgleda dvorište njene porodične kuće u đenovićima Anđela nije objavila i nije pokazala da li je sa njom u porodičnu kuću otišao i dečko Zvezdan Slavnić na upoznavanje njenih roditelja, ali ono što je poznato jeste da je ovo drugi put kako crnogorska starleta odlazi u domovinu nakon diskvalifikacije iz realitija zadruga 6 zbog nasilničkog ponašanja. U komentarima se može naći i mišljenja da njeni roditelji nisu prihvatili Slavnića u kuću te da je starleta ipak morala da mu iznajmi smeštaj. Dačka spakovala kod popadije, a ona moli roditelje da je oproste. Napokon stigla kući, roditelji će je prihvatiti kakav god da je njihova Divno je vidjeti da je posle svega sve u redu. Bili su samo neki od komentara ispod njene objave.